Dobar dan, dragi petaši, evo nas na još jednom satu ponavljanja gramatike. U pitanju su tri promjenjive vrste riječi koje smo mi prethodno već obradili, a koje bismo sada pred kraj školske godine trebali ponoviti, jer će nam i jedni, i drugi, i treći biti itekako potrebni u narednim razredima. Predlažem da se najprije pozabavimo brojevima. Brojevi su još jedna promjenjiva vrsta riječi koji imaju značenje količine i poretka, odnosno redoslijeda. Kada brojeve izučavamo iz hrvatskog jezika, onda kažemo da postoje dvije vrste brojeva, to su glavni i redni brojevi koji se međusobno razlikuju po svojemu značenju. Glavni brojevi oni su brojevi koji znače količinu, kao što je to na primjer jedan, jednog, dvije, dvijema. I za njih je karakteristično da se oni sklanjaju ili dekliniraju samo do broja 5, odnosno to su brojevi 1, 2, 3 i 4, oni koji su deklinabilni, koji imaju mogućnost sklanjanja po padežima. To je vidljivo i iz primjera u prethodnoj točki koju sam navela, gdje imamo na primjer jedan čovjek, no nema jednog čovjeka. Dvije žene, prilazim dvijema ženama i tako dalje. Dakle, vidite iz toga da sve brojevi mogu sklanjati i ne samo to, nego evo imamo i brojeve koji imaju mogućnost promjene unutar roda. Redni brojevi, za razliku od glavnih, oni su koji znače redoslijed. Kod glavnih brojeva pitaćemo se koliko je nečega, dakle pitaćemo se o količini, a kod rednih brojeva pitaćemo se koji je taj netko po redu. Pa tako imamo prvi, prvog, drugi, drugom i tako dalje. I za redne brojeve karakteristično je da se ovdje mogu svi brojevi sklanjati. To je zato što redni brojevi izgledaju kao pridjevi. Dakle, imaju, možemo tako reći, pridjevnu sklonidbu, ali svakako oni imaju značenje brojeva. Iza rednih brojeva, prema našem pravopisnom pravilu hrvatskog jezika, potrebno je pisati točku. Bilo da je riječ o arapskom broju, kao što je to u prvom primjeru, ili da je riječ o rimskom broju, kao što je to u drugom primjeru. Obratite osobito pozornost na rimske brojeve, jer to predstavlja svojevrsnu razliku u odnosu na srpski jezik, gdje se iza rimskih brojeva neće pisati točka, jer rimski brojevi već podrazumijevaju redoslijed, no u hrvatskom jeziku ćemo zapisati u bilo kojoj vrsti brojeva točkicu iza rednih brojeva. Brojevi imaju i svoje takozvane brojevne imenice koje izgledaju kao imenice, ali imaju značenje broja. Podsjetit ću vas da su imenice promjenjiva vrsta riječi koje se kao i brojevi mogu sklanjati po padežima, a koji znače biće, stvari i pojave. To znači da imenice mogu rečenicama ponekad stajati samostalno, mogu činiti jednu rečenicu ako nekoga dovikujemo, na primjer, a tako je to i sa brojevnim imenicama. Brojevne imenice su recimo tisuća, milijun ili ovo kao što vidimo petorica, dvojica, trojica. Dakle, kada kažemo stigla su dvojica i stavimo točku, mi već znamo da su stigla dva muškarca, odnosno dvije osobe muškoga spola i muškoga roda, baš zato što smo upotrijebili ovaj oblik dvojica. Po tome je karakteristična brojevna imenica, odnosno tako ćete prepoznavati brojevnu imenicu. Postoji tako nešto što zovemo brojevni pridjevi, koji se od brojevnih imenica razlikuju po tome što one ne mogu samostalno stajati, one dakle moraju biti blizu nekakve druge imenice, pa baš zbog toga što oni bliže opisuju imenicu kraj koje stoje, kažemo da one izgledaju kao pridjevi, ali znače broj. Najčešće ćete brojevne pridjeve pronaći uz takozvane pluralije tantum imenice koje sam ovdje zvjezdicom namijenila objasniti vam malo poslije, ili one koje označuju skup nečega, na primjer dvoja vrata trojim cipelama. Dakle, govorimo ovdje o skupu više cipela, a brojevnim pridjevom trojim mi smo izrazili količinu toga skupa.
Plural je tantum, dakle, imenice su koje imaju isključivo množinu, odnosno to su imenice koje ne imaju svoju množinu. Najčešće plural je tantum imenice jesu one koje doslovno imaju samo par i ne možemo ih naći u jednini, odnosno kao jedinku. Tako su, na primjer, hlače gdje imamo dvije nogavice, škare koje imaju dva kraja, naočale kojih je dvoje, a s druge strane to mogu biti recimo i vrata koja će već imati nekakav svoj dovratak, no nije moguće od ovih navedenih imenica napraviti jedninu, pa tako ne možemo reći hlač, škar, naočal, jer su to potpuno besmislene riječi, što nas navodi na zaključak da su to imenice koje imaju samo množinu. To se događa u nekim vlastitim imenima koja se odnose na mjesta poput Vinkovci, Vodice, Mleci koji također ne smiju i ne bi trebali biti izrečeni u jednini kako mi to često u govoru volimo reći, pa kažemo da je u Vinkovcu, a ne može biti u Vinkovcu kada su Vinkovci množina, ili tako? Posvetit ćemo se sada malo tim brojevima i njihovoj vježbi. Važno je upamtiti deklinaciju brojeva, odnosno važno je upamtiti da se glavni brojevi dekliniraju do broja 5, zaključno sa brojem 4, a redni brojevi dekliniraju se svi. Ovdje imate jedan glavni broj, to je broj 2, i jedan redni broj, to je broj 6. Ovako izgleda njihova deklinacija. 2 dvaju dvama, 2 dva od vama i s dvama. Šesti šestog šestom, šestog šesti o šestom i sa šestim. Dakle, vidite ovdje da njihova deklinacija možda vama ponekad neobično zvuči, no zapravo nije ni malo komplicirana s obzirom na to da oni zapravo nemaju mnogo nastavaka u padežima, jer se oblici određeni padežni oblici zapravo ponavljaju. Pogledajmo nominativ, akuzativ i vokativ koji imaju potpuno identične oblike. Zatim dativ, lokativ i instrumental koji ponovno imaju jednake oblike. Jedino se ovdje razlikuje genitiv koji ima oblik dvaju koji se nigdje više neće ponavljati, a to nas navodi na zaključak da ovdje zapravo ima tri oblika, samo je važno kako ćemo ih rasporediti onda kada postavimo padežno pitanje. Redni broj šesti, kao što vidite, ima možda još jedan dodatni oblik u instrumentalu, ovo šest im, dakle umjesto om imamo im. Nastavak u svim drugim slučajevima vidimo određena ponavljanja, ovaj put to će biti genitiv i akuzativ, a nominativ i vokativ, dativ i lokativ, imamo naravno i instrumental koji je ovdje samostalan. U drugom zadatku potrebno je brojeve u zagradama koje vidite pretvoriti u slovne zapise brojeva. To će nekada morati biti glavni brojevi, nekad redni brojevi, a u nekim slučajevima, kao što vidite u zadatku, imat ćemo i brojevnu imenicu. Podsjećam vas da će brojevna imenica biti ona gdje će taj broj moći stajati samostalno. U utrci je sudjelovalo 12 kornjača. Pamtite, vjerujem od učiteljice da ćemo brojeve od 11 do 19 izgovarati sa J, ali pisati sa A, E, S, T. A najbrže su usvojile novčane nagrade. Treće mjesto dijelile su dvije kornjače. Obrati pozornost da se u hrvatskom jeziku piše broj 2 u ovom akuzativu sa i, j, e. Zatim, drugo mjesto zauzela je Nikolina kornjača, a prvo mjesto osvojila je Matejova kornjača koja je u posljednjem trenutku zaobišla njih četvoricu ne bi li pobjedila. Ovdje vidimo da se to odnosi na dječake, vidimo da da ta brojna imenica može stajati sama zato što se nalazi pored
glagola ne bi li pobjedila. Dakle, ona ne stoji ni pored kakve dodatne imenice, ona može stajati samostalno, tako da ćemo ovdje onda iskoristiti tu priliku da upotrijebimo muškom rodu brojevnu imenicu. U posljednjem zadatku koji se tiče brojeva potrebno je pročitati tekst koji je pred nama i onda razvrstati brojeve u ovu tablicu. Zadatak je vrlo jednostavan. U prvi redak zapisat ćemo glagole, glagole, odnosno brojeve koji su glavni, a u drugi redak napisat ćemo brojeve koji su redni. U jednoj dalekoj kraljevini živio je pošten kralj. Ovdje ću zastati jer već imamo jedan broj, a to je upravo jednoj koji ćemo zapisati u prvi redak jer je riječ o glavnome broju. Koliko je bilo kraljevina? Jedna u jednoj. I imao tri sina. Koliko je imao sinova? Tri. Dakle, glavni broj. S dvama sinovima kralj je lako izlazio na kraj. S koliko sinova izlazio na kraj? S dvama. Dakle, mora ići u glavni. Ali s onim jednim najmlađim nije imao sreće. S koliko nije imao sreće? Jednim ponovno mora biti glavni. U susjednoj kraljevini udaljeno je 12 dana jahanja. Koliko dana jahanja? 12. Živio je drugi kralj. Sada ovdje vidimo da je riječ o redoslijedu, a ne više o količini, stoga drugi pišemo u redne brojeve. S trima sinovima i dvijema kćerima. Koliko je imao sinova? Tri, a dvije kćeri, što znači da je riječ o glavnim brojevima. Evo, nadam se da su vam sada možda malo brojevi jasniji, budući da oni često znaju učenicima zadavati glavobolje pri učenju. Dakle, upamtite da postoje glavni i redni, da ih razlikujemo po količini i poretku. Upamtite da razlikujemo brojevne pridjeve koji ne mogu stajati sami od brojevnih imenica koje mogu stajati sami. I jednostavno u ovakvim zadacima postavljajte pitanja koliko i koji je po redu i na taj način lako ćete i razlikovati glavne od rednih brojeva. Predlažem da se sada posvetimo idućoj vrsti promjenjivih riječi, a to su zamjenice. Kažemo da zamjenice zamjenjuju, zato se i zovu tako, imenice, pridjeve i brojeve i oni se odnose na govornika, sugovornika i negovornika, a kada to kažemo onda znamo da govorimo o posebnoj vrsti zamjenica, a to su osobne zamjenice. Ukupno je osobnih zamjenica 10, to su ja, ti, on, ona, ono, mi, vi, oni, one, ona. Kada ih povezujemo u skladu sa njihovim značenjem, kažemo da će govornicima pripadati u jednini ja, a u množini mi. Sugovornici će u jednini biti, ćeš biti ti, u množini vi, a negovornici će biti on, ona, ono, oni, one, ona. Kada smo učili o osobnim zamjenicama, rekli smo da su govornici doslovno oni koji govore, koji se obraćaju, sugovornici oni koji slušaju, a ne govornici će biti oni koji nisu uopće prisutni u našem razgovoru, već oni o kojima mi govorimo, što je važno upamtiti i za deklinaciju ovih promjenjivih riječi. Pa vidite ovdje da ta deklinacija nije često možemo reći ni malo jednostavna jer ih ima mnogo, no ako znamo padežna pitanja neće nam biti teško izdeklinirati ove osobne zamjenice. Osobna zamjenica u jednini koja pripada govorniku je zamjenica ja, koja nadalje u svojoj deklinaciji glasi nema mene ili nema me, prilazi meni ili prilazi mi, vidi mene ili vidi me, dok vokativ nema jer samu sebe ne mogu dozivati. Govorim o meni, a dolazi sa mnom ili mnome. Sugovorniku pripada osobna zamjenica ti koja glasi nema tebe ili nemate, prilazim tebi ili prilazim ti, vidim tebe ili vidim te, oj, ej, ti, o tebi i s tobom. On ili ono imaju jednak oblik u nadaljoj deklinaciji, pa su ovdje zapisani zajedno, a pripadaju negovornim osobama.
U genitivu oni glase nema njega ili nema ga, prilazim njemu ili prilazim mu, vidim njega ili vidim ga, dok vokativ ne postoji jer osobe nisu prisutne, nisu u našoj blizini, ne možemo ih dozivati. Govorim o njemu i idem s njim. Ona, koja pripada također negovornicima, ali je ovaj put u ženskom rodu, kažemo da nema nje ili nema je, prilazim njoj ili prilazim njoj, vidim nju, vidim ju ili vidim je. Zatim vokativ ne postoji iz jednakog razloga kao i drugih negovornika, o njoj i s njom. Množina ima također govornike, sugovornike i negovornike. Vidite ovdje da će negovornici u svojim nadaljim deklinacijama, nećemo ih moći razlikovati dakle u rodu, već ćemo njihov rod moći razlikovati isključivo iz nominativa ili iz konteksta. No, govornici imaju svoju vrstu nastavaka, odnosno svoje oblike potpuno izmijenjene jer je osnova drukčija, pa oni glase nema nas, prilazim nama, vidim nas, oj, ej, mi, recimo kada želimo jedni druge potaknuti da budemo bolji, da radimo marljivije i tako dalje, zatim govorim o nama i ide s nama. Sugovornici su dakle vi koji u genitivu izgledaju kao nema vas, prilazim vama, vidim vas, oj, ej, vi, o vama govorim i idem s vama. Negovorne osobe, oni, one, ona u množini glase nema njih ili nema ih, prilazim njima ili prilazim im, vidim njih ili vidim ih, ne mogu ih dozivati jer nisu prisutni, govorim o njima te idem s njima. Započet ćemo vježbu zamjenica jednostavnim zadatkom u kojem se morate prisjetiti onoga što sam već prethodno rekla, a to je zapravo da povežete govornu, negovornu i dakle sugovornu osobu. Vjerujem da vam ovo neće biti pretjerano teško, zato što smo već tako nešto ispomenuli. Negovorna osoba, odnosno sugovorna osoba ti, bit će dakle sugovornik, ja će biti govornik, a on će biti negovornik. Mi ćemo biti govornici, a oni negovornici, vi sugovornici. Evo, vjerujem da vam nije bilo teško ovo povezati, jer smo naravno to već spomenuli na početku. Već u idućem zadatku malo se komplicira situacija zato što su vam ovdje dane određene osobne zamjenice koje se ne nalaze u nominativu, a potrebno je na crtu pokraj njih napisati njihov nominativni oblik. Predlažem da sebi napravite svojevrsnu taktiku, tako da najprije pokušate nekakvim predikatom, odnosno glagolom, koji ćete staviti pored ove zamjenice, prepoznati koji je ovo padež i onda vratiti u nominativ njegovo pitanje tko što, pa ćete lako doći i do njegova osnovna oblika. Naprimjer, ja ću reći vidim ih. Koga ili što vidim? Vidim ih ili vidim njih. Znači, suzela sam na množinu i mogu komotno reći oni, nije pogrešno reći ni ono. Ili one, ako je množina. Vidim ga, vidim njega, riječ je o muškarcu, a jedino mogu u ovim negovornim osobama prepoznati u kojem je rodu riječ. Vidim tebe ili vidim te, tko što postoji, postojiš ti. Prilazim im, prilazim njima, odnosno u pitanju su oni. Idem s tobom, tko što postoji, postojiš ti. Vidim ju ili gledam ju, koga gledam, gledam nju, tko što postoji, postoji ona. Vidim vas, no tko što postoji, postojite vi. Nema mene, odnosno tko što postoji, postojim ja.
prilazim njemu ili prilazimo, vidimo da je riječ o muškarcu i vidimo da je riječ o jednoj osobi, tako da bi ovdje trebalo biti on. Obratite pozornost da sam ja ovdje pogriješila, pa sebi pravilno zapišite da je riječ on u pitanju. Nas, vidim nas, tko što postoji, postojimo mi. Vidim njih ili vidim ih, riječ je o množini i u pitanju su oni. Time smo završili zamjenice, nadam se da su vam malo lakše, nadam se da su vam malo razumljivije nego li prije. Važno je upamtiti da je riječ o osobnim zamjenicama kojih ima ukupno 10 i da ih razvrstavamo s obzirom na to tko govori, tko sluša, tko uopće nije prisutan u razgovoru, odnosno na sugovornike, sugovornike i negovornike. Dolazimo do posljednje promjenjive vrste riječi, ja ju volim raditi na kraju zato što su to jedine promjenjive vrste riječi koji se ne dekliniraju po padežima, već se konjugiraju ili sprežu po licima ili osobama. Riječ je dakle o promjenjivoj vrsti riječi koja označava radnju, stanje i zbivanje. Konjugacija ili sprezanje je promjena glagola po tim osobama, a glagoli su takva vrsta riječi koji imaju svoja posebna gramatička obilježja o kojima smo govorili, to su osoba, broj i vrijeme. Pišem, na primjer, prva osoba, jednina, sadašnje vrijeme, pisao si, ti, druga osoba, jednina, prošlost. A pisat ćemo, to smo mi, što znači da je riječ o prvoj osobi množine u budućnosti. S obzirom na to, važno je uvijek uvježbati ovu konjugaciju glagola, jer će nam ona biti itekako potrebna u 6. razredu, pa je najprije pred nama glagol smijati se, gdje imate zadano da je potrebno taj glagol konjugirati u budućem vremenu. Kada glagol konjugiramo, onda ga dijelimo u dva stupca. U lijevom stupcu konjugacija glagola nalazi se u jednini, a sa desne strane nalazi se konjugacija u množini. Nju možete pisati jedno ispod drugog, to nije toliko važno. Ja sad objašnjavam ono što sam ovako zapisala. Dakle, prvo lice uvijek sam ja, odnosno uvijek je govornik u prvom licu ili osobi. Pa kažem ja, smijaću se, jer zadano je buduće vrijeme. Ti, koje pripada drugoj osobi, jest smijat ćeš se. A on, ona ili ona koja pripada trećoj osobi jednine, glasi smijat će se. U množini prva osoba ponovno su govornici, a to smo sada mi, kad kažemo smijat ćemo se. U drugoj osobi ste to vi, pa kažemo smijat ćete se, a u trećoj osobi to su oni, one ili ona, pa kažemo smijat će se. U drugom zadatku već imamo zadani jedan glagol na ovaj put u sadašnjosti. Zadatak je vrlo jednostavan, potrebno je odrediti gramatička obilježja zadanim glagolima. Prvi glagol je glagol smijem se, gdje smo odredili da sam to ja, što znači da je to prva osoba. Odredili smo da je to jednina jer ja sam jedna i odredili smo da je riječ o sadašnjem vremenu jer se sada smijem. Drugi glagol glasi doći ću. Ponovno primijetite da sam to ja. Dakle, to je jednina, ali čim imaš ovo ću, neka vam to bude znak da je riječ o budućnosti. Jedem. Ponovno obrati pozornost da sam to ja. Ja jedem. Riječ je o prvoj osobi jednine, a jedem sada, riječ je o sadašnjosti. Trčala sam. Tko je trčao? Ja. Ja sam trčala. Dakle, riječ je o prvoj osobi ponovno, na ovaj put to je prošlost. Pokupiš. Tko pokupi? Ti. Dakle, riječ je o drugoj osobi jednine u sadašnjosti. Evo, time smo mi polako došli i do kraja ovoga sata. Ostane mi da vam objasnim vašu zadaću, a nju ćete lako pronaći na ovim dakle, linkovima koje sam ovdje zadala. Zadala sam jedan link iz zamjenica, jedan link iz brojeva i jedan link iz glagola.
Mislim da zadaci nisu pretjerano teški, zato što su neki zadaci oni koji se odnose na četvrti, peti i šesti razred, pa se gledalo da zadaci budu jednostavniji i prikladni za sva tri uzrasta, a u drugim zadacima moći ćete zapravo primijetiti mnoge primjere koje smo mi već obradili ili načine zadataka koje smo mi također već usustavili. Evo, nadam se da vam neće biti teško. Kad uradite zadaću, pokažite rezultate svojim predmetnim nastavnicima, a mi se onda vidimo idući sat. Doviđenja!